Ana Sablić, rođena u Zagrebu, Akademiju dramskih umjetnosti završila je u Los Angelesu, gdje je usavršavala i slikarstvo. U Hrvatskoj je glumila u više od 20 predstava, te u serijama Obični ljudi, Nepokoreni grad i u filmu Dejana Šorka Vrijeme ratnika. Najzapaženiju ulogu ostvarila je u Sjedinjenim Američkim Državama u seriji Hitna služba. No iako je gluma možda najveća strast, prepuštanje slikarstvu je njezina želja, zaponiranjem u jedan drugi svijet, daleko od scene i svjetla reflektora. Nina Sablić živi i stvara i u Kaliforniji i u svom rodnom Zagrebu, gdje će upriličiti i svoju prvu samostalnu izložbu slika pod nazivom Dijalozi. Riječi su nevidljiva spona što spaja i razdvaja ljude. Slikarica Nina Sablić, kako zapaža likovni kritičar Juraj Baldini, nastojala ih je transformirati u slikom vidljivu projekciju. Slobodnim, spontanim potezima kista formirala ih je u neidentificirane siluete u pozama monologa, dijaloga i komunikacije u skupini. Anonimne figure razglabaju o nepoznatim temama koje se tek mogu identificirati stavom, međusobnim odnosima, obuzdanom bojom i pokojim detaljom. Zagonetni sadržaj otkriva se tek maštovitim asocijacijama. Za promatrača, bit razgovora usmjeren je na naglašenost pokreta, prisutstvo predmeta te na atmosferu. Određena škrtost boja nalazi svoju ravnotežu u akcentima suprotnosti prigušenog kolorita. Ciklus Dijalozi Nine Sablić nastaje u kontekstu likovnih nastojanja za novim dimenzijama, kada se realitet oblika nastoji oplemeniti psihološkim profinjenostima. Stvorivši samosvojan rukopis, Nina Sablić je uspjela naći granicu gdje se stvarno preoblikuje u metaforu, koja iziskuje od promatrača da zaroni u srž problema i otkrije poruku. Lepršavost misli i raznovrsnost sadržaja u slikarskim rješenjima Nine Sablić ukazuju na neizbježnost komunikacije, jer dok monolog obeshrabruje i sumnjama opterećuje, u dijalozima vrata čovjeka prema čovjeku uvijek su otvorena. Likovi na listovima ovoga ciklusa ukazuju da spletovi okolnosti uvijek znaju i mogu dostići sretan završetak. Zapisat će svoje dojmove o ovome ciklusu povjesničar umjetnosti Juraj Baldani. A naša druga gošća je glumica i slikarica Nina Sablić, široj javnosti poznata po epizodnoj ulozi u hit seriji Hitna služba, ali i po brojnim ulogama u domaćim serijama, brojnim ulogama u predstavama. Evo, kako je došlo do vaše ljubavi prema slikarstvu, kako je došlo do ove izložbe? Pa zapravo je došlo u isto vrijeme koji ljubav za daskama od malih nogu, dakle, od pete svoje godine ja sam ranije, počela sam crtati zapravo puno ranije nego što sam bila na daskama prvi put, ali to je jednostavno jedan prirodan slijed. Majka mi je akademska slikarica Zorica Turkalj, tako da kad ti odrastaš u jednoj familiji gdje su svi akademski slikari, gdje se uvijek, tu su boje, tu su kistovi, tu su, proljeva se sve na sve strane, mogu slikati po zidovima ako hoću, sve mi je dopušteno, to je tako normalno. To je moje sljedeće pitanje, koliko su utjecali vaši roditelji, odnosno obitelj na vas? Spomenuli ste da su svi nekako u tim vodama. Je, ba strašno. Mislim da je to zapravo, tu se rodi jedna strašna ljubav za bojom, za što se sve može, što možeš sve dočarati na tom papiru od malih nogu. Tako da, ja mislim, to je, da, to je jednostavno najveći utjecaj moja majka imala. A kasnije, naravno, odlaskom u Ameriku malo i u srednju školu kao drugi profesori su se našli koji su mi malo usmjerili više prema današnjem stilu, mogu reći.
Evo, u našem prilogu mogli smo čuti riječi gospodina Baldanija koji vam je opisao dijaloge, ali ja bih rada da vi svojim riječima opišete ovaj ciklus, svaku sliku, kako ste vi to doživjeli? Pa, budući da u teatru sam provela skoro cijeli život, za mene su dijalozi, monolozi, općenito ljudi, jedna tema najljepša na svijetu. Tako da obožavam ljude, obožavam situacije, razgovore. Stvarno, empatija mi je, mislim, jedna najljepša osobina. Tako da imala sam jednostavno priliku da te riječi, te situacije, te svoje zapravo poznate ljude, ja te sve likove sa svojih akvarela poznajem i znam. Ljudima, naravno, to će biti anonimci, ali imala sam potrebu to staviti tako na papir. Evo, moramo spomenuti i da u utorak, odnosno sutra, 28. kolovoza, u 19.30 bit će otvorenje vaše izložbe u galeriji Turkalj. Yeah. Evo pa, svi koji su zainteresirani, koji će možda nakon ovog našeg razgovora biti zainteresirani, ja vjerujem da su pozvani, velik dio vašeg života vezan je u Sjedinjene Američke Države. Zašto ste otišli tamo, zašto ste se vratili? Evo, onako, koliko je i SAD i Hrvatska, koliko su utjecali na vaše stvaralaštvo, kako u glumi, tako i u slikarstvu, jer moram priznati, vi ste jedna od rijetkih glumica koja je dobila veliku priliku u glumačkim vodama. To je najbitnije, dobiti priliku, dobiti šansu u životu. Ja sam uvijek rekla, što više šansi, to bolje. Ne dobiva se tako često, ali treba iskoristiti kad i dobiješ, mislim. Sve je to talenat, znanje, upornost, a i malo sreće, nažalost, je jako, jako bitna činjenica. Pa evo, slučajno, evo, u srednjoj školi sam preko noći sam zapravo spakirala kofere, otišla sam kao razmjena studenta završiti srednju školu u Ameriku i mislila sam da će to biti to. To je bila godina dana prekrasno provedena u krasnoj jednoj familiji gdje su bili novinari, spisateljica, putovali smo kroz cijelu Ameriku, tako da nisam nikakav kulturni šok doživjela. Dakle, dolazići iz umjetničke familije u tako jednu skoro istu moju familiju, bilo mi je prekrasno, stvarno. Vratila sam se, počeo je rat u Hrvatskoj, otprilike tako u to neko vrijeme i jednostavno ostala sam uz majku i uz moja dva brata. I tako, silom okolnosti, razmišljajući što bi dalje, kada je to malo se stišalo sve skupo u Hrvatskoj, došla mi je želja ponovno otići gore, jednostavno, valjda mi se jako svidjelo. A i posla imala, bilo je puno više, tu zapravo u glumi nije bilo nekih velikih šansi, nije bilo dovoljno, ja uvijek kažem, konkurencije.